Nakon pritužbi na nepravilnosti ponovno su se brojali glasovi za 49 biračkih mjesta u Mostaru. U gradskom izbornom povjerenstvu odbacuju sumnje da se radi o malverzacijama. U pitanju je, kažu, tehničko otklanjanje grešaka. Ne poklapaju se glasovi koje su osvojile stranke s preferencijama kandidata. Koliko političke stranke neke smatraju da je prilikom samog brojanja glasova za političke stranke, za pojedince, za ovo ono, imaju nekakve dokaze, u tome je urađen nekakve nepravilnosti, ta će ići poslije objavljivanja rezultata kad mogu podnijeti žalbu i tražiti ponovno brojanje, cik broji ponovno. Najviše primjedbi ima HDZ BiH, koji ima i najviše osvojenih mandata u gradskom vijeću. Oglasio se i Hrvatski narodni sabor BiH, koji traži ponavljanje izbora na biračkim mjestima s fiktivnim prijavama birača, te smjenu središnjeg izbornog povjerenstva. U HDZ očekuju kako će ponovljenim brojanjem zaštititi osvojene mandate. To je 14 ili 15 mandata za koje se nadamo da će biti zaštićeni kroz ovo ponovno brojanje i kontrole koje predstoje unutar aktivnosti Središnjeg izbornog povjerenstva i da će oni u stvari zaštititi izborni proces. Potencijalne malverzacije na mostarskim izborima, napominje analitičari, dovodi u pitanje i ugled grada i države Bosne i Hercegovine, ali i međunarodne zajednice koja je podržala mostarski sporazum koji je omogućio održavanje izbora. Jer ovo je podeljen grad, jedan ili dva mandata mogu puno toga da znači i u simboličkom pa i u efektivnom smislu. Posle 12 godina smo dočekali izbore za gradsko vijeće. Političke stranke i koalicije koje su osvojile mandate ne žele komentirati buduća partnerstva u gradskom vijeću dok se ne utvrde rezultati izbora. Upućeni navode kako se već iskristalizirala buduća vladajuća većina. Vrlo je jasno da će HDZ, SDA i predstavnik Srba imati dvotrećinsku većinu. Dakle, ide ono za što ima i potporu međunarodne zajednice. Promijenit će statut, ako je netko nezadovoljan, dobit će novo mjesto ovlaštenje. Uglavnom, sad samo je neka stvar prestiža čiji će biti gradonačelnik. Čiji ne bude, taj će dobiti svu moguću kontrolu. I dok se čekaju rezultati prebrojenih glasova, spekulira se kako se koalicija za Mostar okupljena oko SDA raspada. Ove navode nismo mogli utvrditi jer čelnici stranaka koalicije nisu odgovarali na telefonske pozive.